Dobro vam večer. U Otvorenom, SDP sve bliži HDZ-u, dijeli ih manje od 3% boda potpore birača. Živi zid gotovo nestao sa hrvatske političke scene. 3 mjeseca do predsjedničkih izbora topi se prednost Kolinde Grabar-Kitarović u odnosu na Zorana Milanovića i Miroslava Škoru. To su pokazatelji HR rejtinga, najvećeg istraživanja raspoloženja biračkog tijela koje se ekskluzivno provodi za HRT. Podatke analiziramo s našim gostima, stručnjacima za politološka i komunikološka pitanja. Gospođa Smiljana Lajnert Novosel. Dobar večer. Gospodin Krešimir Macan. Dobar večer. Gospodin Ivica Relković. Dobar večer. Gospođa Nikolina Borčić. Dobar večer. A u Dubrovniku pozdravljamo gospodina Peru Maldinija. Dobar večer. Naše Facebook pitanje večeras: što će presuditi u predsjedničkoj utrci, kakvu kampanju očekujete? Naravno, sudjelujte na našoj Facebook stranici, dio komentara objavit ćemo malo kasnije emisije. Dame i gospodo, dobro večer i dobrodošli u emisiju. Znam da ste imali malo poteškoća probiti se po ovom nevremenu koje je večeras u Zagrebu, ali uložili ste dobar napor, svi stigli na vrijeme, hvala vam na tome. Krenut ćemo odmah sa podacima, dakle 3 segmenta istraživanja ćemo proučiti večeras. Imamo najprije rejtinge stranaka, nakon toga proučavamo prvi krug predsjedničkih izbora i nakon toga drugi krug predsjedničkih izbora. Uzorak 1400, najveći uzorak koji se koristi u Hrvatskoj u ovom trenutku. Dakle, ovo je definitivno najrelevantnije istraživanje koje se provodi u Hrvatskoj u ovom trenutku. Idemo, krećemo od rejtinga stranaka, idemo prema SDP-u i HDZ-u da vidimo kako oni stoje u ovom trenutku. Dakle, kad bi se održavali izbori ovoga vikenda za Hrvatski sabor, za koji biste stranku glasali? HDZ 27,6%, SDP 24,8%. Pogledat ćemo odmah još jednu grafiku koja će nam dati usporedbu između svibnja, kada smo radili zadnje istraživanje za high rating, i ovoga rujna. Dakle, kaže pregled po mjesecima. U svibnju HDZ 27,21%, u rujnu 27,64%, SDP 18,09%, 24,84% u rujnu. Dakle, vidimo da je HDZ ima blagi rast od 0,43%, ali da SDP ima veliki skok od 6,75%. Pa idemo malo prokomentirati. Gospodine Macan, dvije vodeće hrvatske stranke su se izdvojile na vrhu, dosta imaju veliku zalihu prednosti u odnosu na ostale stranke, dijeli ih manje od 3% boda. U ovom trenutku. Dakle, mi smo u predizbornoj godini, dakle ne samo u predsjedničkoj, već smo službeno u godini dana od održavanja budućih parlamentarnih izbora. Znači, bili su u rujnu 2016. Očekujemo ih u rujnu 2020. I ovo je pokazatelj da su one dvije velike stranke uspjele sad zajedno prebaciti ih 51%. Mislim da niti jedna ni druga ne mogu biti previše sretne s time, jer će im u konačnici opet trebati koalicijski partneri. Nema onog više pozicije da mogu samostalno sastavljati vladu i komotno sastavljati vladu, da im trebaju neki manji partner, treba će im dobar koalicijski partner. Tako da ovdje ja ne vidim nešto senzacionalno, dakle, u cijeloj priči, osim toga da je Živi zid pao. Dakle, imamo 5. mjesec EU izbore. Doći ćemo još do Živog zida, zadržimo se zasad na HDZ-u i SDP-u. Gospodine Relkoviću, što se toga događalo ovoga ljeta? Rekonstrukcija vlade, pokretanje istrage protiv nekadašnjeg političkog tajnika HDZ-a Lovre Kuščevića, istaknutoga ministra, a opet HDZ otprilike ostao na svojim istim brojkama. Nije to utjecalo, bar ne na ovu brojku? Ne, na ovo nije utjecalo. Ako uzmemo, a svake izbore moramo uzimati kao jedan rez. Imali smo rez koji se zvao europarlamentarni izbori i HDZ na njima, što se njemu nikad nije dogodilo, na manjoj izlaznosti uzeo još manje. To je ona poznata situacija, je li se pojavio nekakav crni netko ili nije. Tako da je ovo čak i rast. Znači, usprkos tome, doživjeli su određenu konsolidaciju. Ovih 27% i nešto više za njih djeluje sasvim ohrabrujuće nakon onih 22,7. Tako da, ovo što smo čuli, ušli smo u njihovu klasičnu utakmicu. Međutim, da, sada tek trebamo vidjeti kakav će rez napraviti predsjednički izbor i pretpostavljam da ćemo i to kasnije. Dakle, tako, u ovom trenutku ništa senzacionalno, ali kao na nekakvoj novoj trci na 100 metara, čučnuli su i krenuli prema novom cilju. Gospođo Borčić, čemu mislite da SDP duguje ovaj uzlet? Dakle, bili su krajem prošle godine, početkom ove godine zaista rekordno nisko. Što se dogodilo? Jesu li se smirile strasti unutar same stranke? Je li to zahvaljujući dolasku Zorana Milanovića ili ovome što se događa HDZ-u ili nešto treće? Pa osobno mislim da su im se prije svega dobro posložile karte i da su oni iskoristili situaciju. Dakle,
Sjećamo se kada su unutar stranačke nezadovoljstva bila jedna od temeljnih tema u medijskom prostoru, znači razmirice u SDP-u, tada je također HDZ-u porasla popularnost, a SDP-u pao. Dakle, sada se to na neki način prelalo na SDP, dakle, unutarnji izazovi ili problemi u HDZ-u su se preli na SDP. S druge strane, evo primjerice na ovom zadnjem aktualcu, oni su komunikacijski mudro iskoristili taktiku ujedinjenog govora o istoj temi. Dakle, apsolutno svi su govorom etiketirali HDZ etiketom korupcija. I to je došlo u sve emisije tijekom dana i postigli su veliku vidljivost. Dakle, čini mi se da naprosto su dobro iskoristili priliku koja im se ukazala zadnjih 4 do 5 mjeseci. Ne vidim neku veliku promjenu u načinu komunikacije, dakle možda pristupu tema. Mm-hmm. Idemo vidjeti kako izgledaju ostale stranke. Pogledajmo sljedeća dva grafikona koja smo pripremili. Dakle, samo 4 stranke prelaze izborni prag u ovome trenutku uz HDZ i SDP. Molim sljedeću, tako je. Dakle, kad bi se održavali izbori za Hrvatski sabor, nezavisna lista Mislava Kolakušića 6%, Most bi osvojio 5,1% glasova. Pogledajmo i sljedeće, dakle, niz stranaka koje osvajaju između 2 i 3% glasova, 3,1% HSS, 2,3% Neovisne za Hrvatsku, 2,2% Živi zid. Idemo do Dubrovnika, do gospodina Maldinija. Gospodine Maldini, treba li nas zabrinjavati situacija da samo 4 stranke prelaze izborni prag u ovom trenutku? Pa zavisi. Zavisi s kojeg aspekta gledamo i sa aspekta interesa koje stranke. Naime, ako gledamo generalno, ono što možemo vidjeti je to da zapravo jedna, ja bih rekao, druga generacija ovih trećih opcija doživljava jedan svoj klimaks. Nakon što smo imali nekada Laburiste i Orah, koja je prva možda generacija tih populističkih alternativnih trećih opcija, i nakon što su oni izdušili i bez jasne mogućnosti da artikuliraju svoje političke ideje na način da bi bile prihvatljive nekoj većini građana, oni su se ili razočarali pa se povukli ili su se ostali opet vratili se natrag svojim strankama. Tako se događa i sada. Naime, nakon Živog zida koji je evo slučajno ušao u političku arenu, naime, zamislimo samo da njihov vođa Sinčić da nije se natjecao u predsjedničkim izborima prošlima, naprosto za njih se ne bi znalo. Prema tome, stjecajem okolnosti i oni su postali na neki način stranka zato što su u taj prostor ušli opet sa populističkim idejama. Jedan vrlo sličan način Most, odnosno ove male strančice koje su na određeni način također pokazali su se nesposobni artikulirati širinu političkih interesa kao što mogu ove dvije stožerne stranke usprkos svim njihovim unutarnjim i vanjskim problemima. Znači, opet se događa na određeni način jedna konsolidacija ovih klasičnih biračkih tijela po ovim rascjepima koji su i do sada zapravo dominirali u hrvatskom političkom prostoru. Gospođo Lajne Tonvosel, Živi zid, kojeg smo već dakle spomenuli kratko u emisiji, od ožujka kada su imali 10,59% potpore birača, pali su sada na 2,17%. Što se događa s njima? Nestaju li u potpunosti? Pa ja bih zapravo apostrofirala ove europske izbore, još jedanput podvukla, da je to zapravo bila neka prijelomna crta u kojoj se zapravo trend razvoja, odnosno kretanja popularnosti gotovo svih ovih spomenutih stranaka počeo znatno mijenjati. Rekli smo već malo prije da je HDZ-u prvo počeo tonuti, da bi se poslije vratili na ove svoje postotke koji zapravo govore o jednoj relativno stabilnoj situaciji. Za razliku od toga, to je bila prelomna točka za SDP. On je od tog trenutka počeo rasti prema ovim postocima koje smo malo prije vidjeli. Što se desilo kod Mislava Kolakušića? Postigao je plafon i krenuo polagano dolje. Što se desilo kod Živog zida? Zapravo zbog unutarstranačkih, neraščišćenih odnosa, gdje je zapravo interes pojedinca došao u prvi plan, a ne interes stranke, došlo je zapravo do raspada te stranke, urušavanja te stranke, i danas još jedino u ime te stranke zapravo percipiramo figuru Vilibora Sinčića, koji je naravno u Europskom parlamentu i koji zapravo nema više mogućnosti djelovati ovdje iz Hrvatske i na neki način potvrđivati onu svoju poruku koju su cijelo vrijeme slali ljudima, a to je: mi ćemo se brinuti za vas, možete se obratiti nama kad god vidite da niko drugi ne želi. Dakle, ti protestni glasači zapravo ostali su bez nekog uporišta i odatle ovako nizak postotak podrške toj stranci. Zapravo se čini da su
čelni ljudi razočarali svoje biračko tijelo i ono se očito okrenulo negdje drugdje. Mm-hmm. Vidjet ćemo zapravo kod ovih predsjedničkih izbora kako je to završilo. I gdje su jesu li otišli Mislavu Kolakušiću? Kud su oni otišli? Da li Kolakušiću, da li SDP-u? Mi to još sad ne znamo. Ali ovi trendovi koji su se počeli ovako mijenjati govore o tome da će biti zapravo vrlo interesantna ova izborna bitka, da će ti predsjednički izbori pokazati mnoge interesantne stvari i zapravo biti prije svega test odnosa između dvije dominantne stranke, a to je HDZ i SDP. Mislim da svi ovi sadašnji podaci zapravo jesu indikator koliko je HDZ popularan, šta se s njime zbiva, i što je s druge strane sa SDP-om? Kao što je rekla kolegica, šta se unutar njih dešava i na koji način oni zapravo koriste taj jedan pozitivan trend da bi polučili što bolji rezultat sa svojim kandidatom. Gospodine Macan, rekli ste na početku, dakle, imamo taj, tu brojku od više od 50%, koliko sada zapravo u ovom trenutku bi uzeli, dakle, i HDZ i SDP zajedno. Treća opcija nam je na 6%. Što nam to znači? Pa to znači ipak da mogu uzeti 10 mandata po jedni i drugi ako pređu u prag, znači ako im to nekakva jednaka nacionalna podjela, ali opet kad zbrojimo to s mandatima velikih stranaka, opet fali neka stabilna većina. Tako da će biti veliki problem sastavljati buduću vladu, kogod bude u prilici prvi sastavljati i nemojmo gledati ništa statično. Dakle, imamo europske izbore, nakon njih ništa nije bilo isto, a ne znam, ruku na srce, ja ne vidim da je iko išta promijenio. Dakle, nije, znači u samom komuniciranju nešto bitno, ne možete vi s jednim aktualcem promijeniti način kako vas, znači oni pokušavaju, ali to mora biti sustavna kampanja. Dakle, nije se ništa bitno dogodilo osim tog mandata koji nije otišao kao gdje je trebalo, pa je sve drugačije i ovoga raskola oko toga ko će ići u Europski parlament u živom zidu. E i onda to ima svoje posljedice. Tako da mi tek sad očekujemo što će reći ova kampanja, a kroz nju će se već pripremati parlamentarna. I zato svi čekamo tu kampanju koje nema. Ne? Što kažemo o Mislavu Kolakušiću? Njega zapravo nema previše u javnosti, a ima tu svoju stabilnu potporu. Da, ja zapravo pretpostavljam da on htio nekako možda sad dati jedno razdoblje kada će ostali kandidati za predsjedničko, znači za predsjednika međusobno izratovati, međusobno pokušati dokazati ko je bolji, pa da zapravo nekako govorimo očekujem sad o parlamentarnoj razini, da će imati do predsjedničke. Dakle, u smislu parlamentarne razine. Pa ja mislim da on općenito sada dakle, sebi uzeo nekakvu pauzu i da će on polako početi djelovati da ipak ima i dalje tu neku svoju dotu koju je pronosio od europskih izbora, da postoji određena publika i dio glasača koji su vjerni njemu i njegove politici. Mi napravili smo eksperiment na Windows Media, Weekend Media Festivalu. Bila je predstavljanje nekih alata koji mogu mjeriti prisutnost na društvenim mrežama. Njegov intenzitet na EU izborima je jednak intenzitetu Škore na online-u. Dakle, rekli smo svi da je to njegov alat. Dakle, ako on i dalje radi iza leđa, u pozadini na online-u, moguće da ima neku snagu, ne dominantnu, da može okrenuti nešto, ali da može uzeti više postavaka nego što ga sada je vidimo u istraživanjima. Dakle, mi ga ne vidimo, ali ako radi iza kao što je radio na europskim izborima, može iznenaditi sa nekim postavcima koji će ukrasti. O potonuću Mosta, gospodine Relkoviću, govorili smo već, ima već neko vrijeme, oni su sada došli, dakle, prema našem istraživanju na 5,1%. Mogu li se oni nekako možda malo osvježiti, vratiti na neke za njih odgovorit ću na to, ali bih samo rečenicu dodao za Mislava Kolakušića kad govorimo o parlamentarnim izborima, dakle ne o njegovom rejtingu relativno sličnom za predsjedničke izbore. Njegov problem počinje sa onim što će morat ponuditi kao program, jer je on govorio, sjetimo se, postat ću predsjednik države, nakon toga pa premijer i udružit ću neka ministarstva. Sa 6% ta poruka je potpuno nemoguća. Znači on je u problemu što komunicirati i zato ga vjerojatno nema. No, što se tiče Mosta, dakle, Most je, i ono što je što smo čuli od profesora Maldinija iz Dubrovnika, dakle, Most je upao u jednom trenutku u tu treću opciju i Most najsporije pada. Dakle, Živi zid je nestao, Oraha nema, mnogih nema. Zašto? Zato što je Most imao sreću dva brza ciklusa, na drugom brzom ciklusu više nije lovio, nije mogao loviti protestne birače jer je to lovio Živi zid. Most je uzeo dio stabilnog biračkog tijela. Problem Mosta se zove stagnacija i lagano padanje. Ako uzmemo godinu dana unazad, oni su sa 7 pali na 5%. Ne djeluje dramatično. Što je problem Mostu? On uopće ne može rasti.
On nema nikakvu energiju za rast, a stalno lagano pada. I sada ovih vaših 5,1% moramo protumačiti. To vam je grad Zagreb i 4 zagrebačke izborne jedinice nijedan mandat jer su tu na 2 do 3%. To vam je sjever Hrvatske nijedan mandat jer su tamo jednako tako. To je ova 10. izborna jedinica, 9. izborna jedinica i 2 slavonske i imaju sad problem s tih 5%. Zašto? Kad vi u 10. imate 9%, to je i dalje jedan mandat. Znači, oni bi bili u ovom trenutku na 4 ili eventualno u nekoj sreći na 5. mandatu. Znači, to je problem tih male razlike, a veliki danak dajete toj maloj razlici. To MOST ne zna za sad riješiti. Ne zna riješiti početak rasta. I to, to će biti. Gospodine Maldini, još jedno pitanje za vas, dakle vezano za taj odnos HDZ-a SDP-a manje od 3% boda. HDZ dakle stabilno stoji mjesecima tih nekih 27% barira vrlo malo gore dolje u 0%. Trebaju li biti time zadovoljni? Je li to ta njihova razina i to je to ta potpora birača koju oni mogu očekivati? Gledajte, tu su najmanje dva problema u razmatranju toga. Naime, najprije ne treba povezivati predsjedničke izbore i bilo kakve perspektive predsjedničkih izbora sa parlamentarnim. Ako zbog ničeg drugog, onda naprosto zato što je Hrvatska jedna izborna jedinica u predsjedničkim, a puno više znači izbornih jedinica gdje je velik puno veći broj mogućnosti da se glasovi drukčije raspodijele upravo na tragu dakle Dontove metode, a i ovoga trenda na kojeg je upravo upozorio kolega Relković. Znači, to je jedna stvar. Druga stvar, ne može se, dakle, još je do parlamentarnih izbora godina dana, dakle, u kojim se jako puno može stvari promijeniti, gdje kampanja još nije niti započela, gdje će se tek stvari bistriti, a na kojoj kampanji se može ili dobiti ili izgubiti i to popriličan broj postotnih bodova na kojima se, koji mogu odlučivati o izborima, osobito ako je ovako mala razlika. I treća stvar, izravno vezana na ovo vaše pitanje, zašto SDP u ovom trenutku je narastao? Ne nužno zato što je SDP donio nekakav novi program, novu aktivnost ili nego jednostavno zato što se u jednom trenutku, pitanje da li se uopće konsolidirao, nego je na valu, dakle četvrtoga neočekivanog mandata, jednostavno su prestali, barem javno, njihovi međusobni unutarstranački sukobi koji su dugi niz mjeseci, dakle ili skoro 2 godine, uveseljavali javnost. Zbog čega je jedan značajan dio političkog, lojalnog političkog tijela koji birača, dakle, pošao ili dakle, apstinirao ili pošao možda Živom zidu ili negdje drugdje. Znači, u ovom trenutku, s obzirom na propast i Živog zida i ovih alternativnih opcija za birače SDP-a. U trenutku kada se SDP čini konsolidiranim i kada ima na neki način ovu jednu, gdje su dobro ovaj četvrti mandat europske izborima kapitalizirali, zapravo on sad u ovom trenutku ima ovaj postotak koji izgleda jako velik. Ali je pitanje, dakle, da li je on stabilan, da li je on dugoročno održiv, ja to upravo ovisi o ovim elementima koje sam prethodno rekao. Pogledajte sljedeći grafik, oni idemo gledati polako prema prvom krugu predsjedničkih izbora, što bi se događalo da je to ovoga vikenda. Naravno, oni kandidati koji se u ovom trenutku najviše ističu, to su oni od kojih se to zapravo i očekivalo. 28,5% Kolinda Grabar-Kitarović, 24,8% Zoran Milanović, 18,2% Miroslav Škoro i 8,6% Mislav Kolakušić. Pogledat ćemo još jedan grafikon, malo ćemo usporediti isto tako koliko su dobivali, izgubili što se tiče odnosa svibanj-rujan. Kolinda Grabar-Kitarović je izgubila 6,17% odnosno postotnih bodova potpore birača. Zoran Milanović je dobio 6,27 postotnih bodova. Miroslav Škoro dobio također 8,86 postotnih bodova. A dalje Orešković, koju ćemo isto tako malo prokomentirati, je izgubila 4,09 postotnih bodova. Kada pogledamo malo te brojke još zapravo, dakle, kada pogledamo točno te postotne bodove, Kolinda Grabar-Kitarović je odnosno na Zorana Milanovića izgubila sa 16 na manje od 4 razlike postotnih bodova. Je sada došla u odnosu na Miroslava Škoru, imala je 25 postotnih bodova, sada je na nešto malo više od 10. Gospođa Smiljana Lajnet-Novosel, zašto se topi prednost Kolinde Grabar-Kitarović? Ja mislim da se prije svega topi zato što mi još uopće ne znamo da li će ona biti kandidatkinja i to je zapravo jedna situacija koja ljude tjera u dilemu da li uopće glasati ako s druge strane ne postoji neka izrazita želja da se to desi.
S druge strane, kampanju je započeo Zoran Milanović. On ide po terenu, sudjeluje u različitim situacijama, pokušava raditi ono što je za njega dobro. Kao što je sam rekao, pokušavam ne pogriješiti i pobijediti sebe. Drugim riječima, prikupiti sve one glasače koje su nezadovoljni sadašnjom ponudom. A kao što vidimo, sadašnja ponuda uopće nije definirana. Nekoliko ljudi još daje naznake da bi se željelo uključiti u tu bitku, pa na kraju i pseudo Milan Bandić, ali s druge strane vidimo da konkretnih kandidature 10.000 potpisa još nemaju. Ovo odgađanje kandidature mislim da nije dobro za sadašnju predsjednicu, jer ono zapravo govori o tome da njena motivacija nije takva kao što je bila prije 5 godina. Naravno, sve se može nadoknaditi, vremena još ima. Treba u jednom trenutku konačno reći ovo je datum od kad sam zapravo u toj predizbornoj kampanji, odnosno izbornoj kampanji. S druge strane imamo kandidate koji koriste vješto ovu situaciju još dok ništa nije jasno i pokušavaju na neki način zadovoljiti želje onog dijela birača koji misle da je postojeći model iscrpljen i da se treba okrenuti nekom novom. Ono što je interesantno je da ovdje zapravo imamo dva političara koja su poznati u javnosti kao političari, to je Kolinda Grabar-Kitarović i Zoran Milanović. Za njih smo već vidjeli kako funkcije obnašaju. Ono što sad nismo vidjeli, to je kako to radi Miroslav Škoro ili vidjeli ste na 4. mjestu Mislava Kolakušića. Oni su za koji sad isto tako napreduje. Tako je, oni napreduju, tu se nešto zbiva, oni pokušavaju kroz različite metode dići svoju popularnost, ali recimo ljudi njih nedovoljno znaju u odnosu na ovo prvo dvoje spomenutih kandidata, od kojih jedan i nije siguran, tako da trebamo te podatke interpretirati za sad relativno kao neke indikatore trenutačnog raspoloženja, ali i kao situaciju u kojoj se još mnogo toga može promijeniti. Gospodin Macan, ali ipak rekla je Kolinda Grabar-Kitarović u Kninu da će doći ponovno kao predsjednica iduće godine. Imala je intervju u Hrvatskom tjedniku, dobro službe, on nije rekla, očekuje se. Može li zaista doći od tog nekog iznenađenja da te kandidature ne bude? Ona će se kandidirati, ali bilo bi bolje da što prije napravi da kampanja krene. Malo je ovdje neobično kad gledamo 5. mjesec jer ipak tu su europski izbori bili promjena i nakon toga su bile službene kandidature. Dakle, ovo je nekako nulto zdanje i sada vaše istraživanje. Kad se pogleda ova druga istraživanja koje su se radile, dakle, pokazuje se jedan, ajmo reći, konsolidiranje HDZ-a nakon rekonstrukcije vlade. Dakle, oni bili su u padu, pa onda jedan opet jaki rast i nastavak rasta i to je isto doprinijelo jednom zaustavljanju tog pada rejtinga predsjednice, jer kako je HDZ se vratio, tako se ona vratila. To je 1. mjesec gdje ona nije pala ovim drugim istraživanjima, tako da treba vidjeti naravno da li će se ovaj trend koji vi sad inicirate da je možda još pala, potvrditi ovim sljedećim istraživanjima. Ali to je tu negdje. Dakle, mi nemamo jer nema kampanje, mi vam stalno imamo ista stanja. Znači 28-30, 24-26, 18-20. Drugi kandidati isto stoje, nema nikakvih promjena. Ne? Imamo. Recite, gospodine Relković. Imamo, ovdje je zgodno da se vežemo na ovo. Dakle, imamo pokazatelje koji su ovdje za većinu ljudi koji se time ne bave nevidljivi. Imamo pokazatelje zbrajanja. Mi moramo znati da je na europarlamentarnim izborima zbrojena desnica osvojila nešto manje od 20% glasova. Koliko ima Miroslav Škoro? 18-19 po nekim istraživanjima. Mi znamo da desnica ne može preći bitno 50%. Koliko imaju zajedno Miroslav Škoro i Kolinda Grabar-Kitarović? Mi znamo kako izgledaju boksovi. U tom tumačenju zapravo ona je stabilizirala svoje rejtinge. Ona ne pada više, da pače. Reću paradoksalni obrat. Miroslav Škoro ne raste. Zašto? On je brzo ispucao bazen koji mu je moguć, a njegov bazen više nije taj u kojem je plivao. On bi trebao uzeti nešto drugo što on u ovom trenutku ne uzima. On već 2-3 mjeseca u drugim istraživanjima stoji na između 18 i 19%. I to je već uključen most koji ga je podržao. To mi jako dobro moramo tumačiti kroz njegovu mogućnost ili nemogućnost daljeg rasta. Ne više gledat samo unazad, jer u ovih nekoliko mjeseci high ratinga dogodio se rez europarlamentarnih izbora i dogodile su se neke konsolidacije i dvorišta su se zatvorila. Jako je malo glasova vani na ulici. Iznimno malo je trenutno slobodnih. Ali dođe li do uključivanja potpuno novih iznenađujućih igrača, tada odjednom se neke
tarabe ruše i počinju drugčiji odnosi. Znači, sada mi ne vidimo da je nekakav strašno ugroženi rejting prva dva kandidata. Što smo vidjeli zapravo u predkampanji do sada, gospođo Borčić, od ovih glavnih potencijalnih kandidata? Pa da, ovako. Vidjeli smo da je do trenutka, do svibnja ove godine, dakle do trenutka kada se gospodin Škoro pojavio u anketama prvi put i kada smo prvi put počeli svi ozbiljno pričati o tome hoće li nam se dogoditi ukrajinski scenarij, dakle hoćemo li dobiti političara, odnosno hoćemo li dobiti predsjednika koji je zapravo umjetnik, bavio se političkom satirom i tako dalje. Do tog trenutka sadašnja predsjednica imala dvije stabilne publike. Jedna publika je davala apsolutnu podršku, promijenila, ne promijenila stav, što god da napravi. Oni su bili apsolutno njezina podrška i druga publika koja je kontinuirano i kritizirala i ukazivala na promijenjene stavove, na nestabilna mišljenja, dakle na ovisno o tome govorili kod kuće ili inozemstvu da to ovisi, da to utječe na njezin stav. Nakon pojavljivanja, ozbiljnog pojavljivanja i ozbiljnog uključivanja gospodina Škore, osobno sam na komunikacijskoj razini primijetila da je ona pojačala, intenzivirala nastupe ili možda i onaj govor u Kninu. Dakle, bilo je više tih nekih pojedinih. Da. Kao da je više bila emotivnija, više je htjela nekakav populizam pokazati prema toj publici za koju je mislila da je sigurna. Gospodin Škoro ima jako, bih rekla, on ima govornički talent. On je s jedne strane postavljen desno, ali kad njega slušate, on govori jako lijepo, ali zapravo ne kaže ništa ili ne kaže jasan stav. Dakle, primjer dajem, u Sinju su ga pitali što misli o ćirilici u Vukovaru. On nije rekao što zapravo misli, nego je to usporedio sa svojim stanjem nakon operacije srca i da takav pacijent ne može odmah nekakve jako zahtjevne aktivnosti raditi. Dakle, svi ga mogu razumjeti, kogod je bio bolestan zna da govori istinu, a nije se zamjerio nikome. Isto kod vas, nije rekao je da je protiv pobačaja, pa nitko ne želi u životu iskustvo pobačaja, ali nije rekao da li je za zabranu ili nije. Dakle, ja tu vidim da on već polako pokušava možda dobiti nekako... Ili zapravo glasove. Čući političke trikove? Ma on je sjajan govornik. Ja bih stvarno istakla da on ima baš taj dar govorništva i jako on to dobro manevrira. U konačnici ima i puno iskustva sa komunikacijom s narodom. A Zoran Milanović, pa za sad bih rekla da uspjeva pobijediti sebe. Nisam sigurna koliko je uspio motivirati još nekog drugog da glasa za njega. U smislu ima svoju publiku i to je to. Nisam sigurna dakle, koliko je uspio pokrenuti još taj nekakav dio publike koji se još nije možda odlučio. Vidjet ćemo kako će teći njegova kampanja. Imamo još puno podataka za vidjeti. Idemo pogledati malo i ostale kandidate. Dakle, u prvome krugu predsjedničkih izbora kako bi prošli. 3,2% glasova Dejan Kovač, 2,7% glasova Ivan Pernar, 2,6% Dalija Orešković. Imamo kandidata ispod 2%, 1,3% Vlaho Orepić, 0,5% Katarina Peović i Tomislav Panenić. Svi ostali kandidati su zauzimaju 1,9%, a neodlučnih birača je 7,1%. Gospođa Lajnert je gospodinu Relkoviću dotaknula se gospodina Bandića novog, Milana Bandića 2. Što je sa pravim Milanom Bandićem? Može li se očekivati da on ipak uskoči još uvijek u kampanju i možemo li imati dva Milana Bandića i koliko će se zaista ovaj Milan Bandić 2, nazovimo ga tako, gospodina, odlučiti za ulazak? Milan Bandić, gradonačelnik, je uvijek u kampanji i on to može napraviti, ali ja mislim da ovaj puta, za razliku od onih izbora, kada je on imao sreću biti drugi i izbrendirati se kasnije kroz taj drugi krug kao osoba koja evo ima puno života, mislim da ovaj puta je to nemoguće. Previše toga podijeljeno za poznatu osobu. Puno više postoji prostora za nepoznatu. Kad kažem puno više, to ne mora biti 10-15%, jer nekom može i 5% biti dobar start za nekako brendiranje. Ovaj novi, dakle, redatelj sa sadašnjim imenom novim Milan Bandić može u hrvatskoj kampanji malo donijeti daha one spomenute Ukrajine, ali ne sa onakvim ishodom, kažem, neke su stvari podijeljene, ali možemo imati zanimljivo praćenje takvih, recimo, situacija u kampanji. Što se tiče ostalih kandidata, tu dakle, smo imali prije Daliju Oreškoviću, tu ono što je profesor Maldini rekao, vidi se kako jednodimenzionalni treći putovi brzo nestanu. Znači, to je osoba koja je tako kratko
ali između ciklusa skočila, nestala i sad je pitanje da li takvi kandidati uopće mogu skupiti i potpise, jer mi moramo znati da ovo nisu konačni kandidati. Neki od njih, ja sam siguran, neće skupiti 10.000 potpisa. Milan Bandić 2 će, najveći ćemo izazov biti upravo to, skupi 10.000. Ali to je već može kampanja. To će biti kampanja. Upravo to. Idemo pogledati kako bi glasovali birači HDZ-a i SDP-a. To je najzanimljiviji dio možda kada smo već se dotaknuli toga kako će se podijeliti desnica. Pa pogledajmo kako bi glasovali birači HDZ-a u prvome krugu. 74,2% za Kolindu Grabar-Kitarović, 0,7% Zoran Milanović i 19,6% za Miroslava Škoru. Birači SDP-a bi pak glasovali 6,2% za Kolindu Grabar-Kitarović, 78,5% za Zorana Milanovića, 4,4% za Miroslava Škoru. Gospodine Maldini, evo prokomentirajmo najprije HDZ, dakle gotovo 20% je tu potpore birača za Miroslava Škoru. Je li ovo početak pa recimo razračunavanja unutar HDZ-a? Dugo se već govori o toj podjeli unutar same stranke na tu desnicu koja želi se ipak malo više istaknuti nego što je u ovom trenutku, a slijede naravno i unutar stranački izbori u HDZ-u. Pa je li ovo sad već početak tog nekog raspleta HDZ-ovih pitanja? Dakle, činjenica je da je gospodin Škoro nije političar i da on na određeni način još jedan koji je shvatio da je ovo jedna zgodna situacija i ušao u taj, ja bih rekao, ispraženi prostor. Taj prostor je upravo ovaj dio, znači desnice koja je dugotrajno i tradicionalno fragmentirana i nije sposobna zbog taština njihovih vođa, nije sposobna zapravo već dugi niz godina iznijeti nekog ili jednog ili više kandidata koji bi bili relevantni u ovakvim izbornim nadmetanjima. Dakle, s druge strane, imamo jedan dio, osobito u zadnje tri godine unutar HDZ-a, jedan, rekli uvjetno recimo desnica stranačka koja se na određeni način ta struktura se reflektira i u biračkom tijelu ili obratno, kako hoćemo. Dakle, stvar je u tome da taj dio nezadovoljnih, ovo je dakle, demokršćanskom, proeuropskom, ovom Plenkovićevom politikom, znači u svojstvu predsjednika stranke, taj dio se izdvaja i na određeni način svoje nezadovoljstvo će artikulirati tako da neće glasovati za Kolindu, nego će glasovati za Škore. Sjetimo se prije nepunih 10 godina, famozni Pepe Grillo je rekao dolazi vrijeme političkih diletanata. To je bilo primjereno jednome komedijašu u to vrijeme i niko to nije ozbiljno dugi niz godina ni poslije toga ozbiljno uzimao. Međutim, vidimo kako se u Europi situacija događa i kako, dakle, mi smo dio tog, u širem smislu, znači tog europskog političkog procesa i naprosto ovaj segment umnogome korespondira i u Hrvatskoj sa ovima koji se događaju u Europi. Dakle, i mi imamo ovaj tip populizma koji jednostavno, evo, možemo slobodno vidjeti kroz ovu sad situaciju da se Škoro našao u jednom vrlo zgodnom trenutku, ušao je u taj prostor i jer on nema klasičnog političkog sadržaja. On je naprosto shvatio da je taj dio desnog političkog spektra, bilo da su to ovi nezadovoljnici ili bilo da su to ovi koji se ne mogu okupiti u nekakvoj desnoj platformi, upravo u njemu vide svoga kandidata. I to je onaj dio koji ima, on je limitiran, naravno on ima svoje ograničenje. Sa ovom komunikacijskom taktikom, ako je uopće riječ o taktici, on pokušava negdje napipati možda i nešto šire od toga. Malo je vjerojatno da će to biti tako, premda vidjeli smo, ako ćemo poslije, to ima prilike vidjeti u ovome drugome izbornome krugu, bila je jedna situacija da doći se skoro 50% drugog kruga, gospodine Maldini, vrlo kratko ću vas moliti, gospođo Lajner, kako komentirate to što više od 10% birača SDP-a bi dalo prednost kandidatima desnica? Ja mislim da je ovdje riječ zapravo o, trebamo se svi zajedno podsjetiti, o personaliziranim izborima, da je tu bitna osobnost. Druga stvar, da stranke unutar sebe nisu monolitne, da one kroz odgovore na ovakva pitanja šalju različite poruke. Tako i HDZ pokazuje da naravno ne misli isto o njihovom kandidatu, odnosno kandidatkinji, da jedan dio njih vidi kao svog predstavnika nekog drugog. Isto tako imate u SDP-u, one koji dominantno podržavaju Zorana Milanovića, ali vidite da su se nekako raspodijelili glasovi između Kolinde Grabar-Kitarović i Miroslava Škore. To znači da ljudi misle različito, da možda vide da je Kolinda Grabar-Kitarović u ovom trenutku kao osoba ona koja bi mogla ići dalje, za razliku od njihovog kandidata. Oni vjerojatno imaju drugačiju vrstu iskustva sa Zoranom Milanovićem, pa je to vjerojatno projekcija tog lošeg iskustva
na ovakve rezultate. Imamo još 10 minuta za razgovor o drugome krugu, pa idemo pogledati kako bi to izgledalo da je ovoga vikenda bio drugi krug predsjedničkih izbora. Najprije gledamo ogled Kolinde Grabar-Kitarović i Zorana Milanovića. Pobijedila bi Kolinda Grabar-Kitarović sa 52,3% glasova. Zoran Milanović bi dobio potporu birača u iznosu od 43,2%. Neodlučnih je 4,5%. Je li to taj najizgledniji duo u završnici, barem kako zastupnici? Pa da, i tu je, recimo, tu imate više manje konstantu. Dakle, stalno imamo sličan rezultat. U bilo kojem istraživanju je tu je jasna pobjeda sa onom širokom prednošću, ne? Velikom prednošću. Ne? A sad onaj duo koje smo upravo sada već počeli lagodno komentirati, što bi se dogodilo kada bi u drugi krug ušli Kolinda Grabar-Kitarović i Miroslav Škoro, možemo vidjeti tu sljedeću grafiku. Dakle, Kolinda Grabar-Kitarović bi ponovno pobijedila, međutim njena prednost bi bila nešto malo manja nego što je bilo u odnosu na Zorana Milanovića, 49,2% glasova za nju i 41,6% glasova za Miroslava Škoru. Pogledat ćemo još jednom kako bi birali birači HDZ-a i SDP-a u drugome krugu. Dakle, u drugome krugu još malo više raste ta potpora HDZ-ovih birača Miroslavu Škori. 23,9% bi dobio glasova od strane HDZ-ovih birača. Kolinda Grabar-Kitarović 73,8%. SDP također bi radije kao predsjednika na Pantovčaku vidio Miroslava Škoru 49,3% glasova nego Kolindu Grabar-Kitarović koja je dobio 41,3%. Gospođo Borčić, evo da prokomentiramo ovo. Dakle, jedna solidna brojka HDZ-ovih birača bi otišla Miroslavu Škori, a i eto, gotovo 50% SDP-ovih birača u drugom krugu. Da, a mislim, budimo i realni. Gospođa Grabar-Kitarović je prošle izbore dobila zbog jako dobro logističke podrške, znači ujedinjenosti cijele stranke, tako da evo, možda ta postoji taj dio glasača koji zapravo ipak bi odabrao Miroslava Škoru upravo zbog toga, upravo zbog razloga što je rekla kolegica. Zanimljiv će biti drugi krug. Uistinu, ako bude ova kombinacija. Da, ako bude ovako, mislim da i jedan i drugi, znači i kandidatkinje i kandidat u ovom slučaju zapravo imaju realne šanse pobijediti. Mislite da se može promijeniti ovo? Mislim da se može pobijediti, da. Gospodine Renković, slažete se? Htio sam upravo i za jedno i za drugo reći, ovo je, kako je na početku Krešo rekao, ovo je sada. Kad krene drugi krug, ovo ćemo malo zažmiriti pa zaboraviti. Tada slijedi drugi Zoran Milanović koji sad nema potrebe raditi kampanju u kojoj bi možda sam sebi neku nogu upucao. Zato što je njegovo biračko tijelo čisto, nema dinamike. Međutim, ovdje ponovno moramo pogledati nešto što se u praksi ne događa, a što jest dijelom iznenađenje obrnuto od ovog kako nam brojke kažu. Miroslav Škoro od SDP-a dobiva malo. Ovdje je krenuo zaključak puno. SDP-ovo biračko tijelo ne glasa za HDZ-ove kandidate. A pogledajte ovdje, čak 41% bi glasao za... O čemu je riječ? O efektu kojeg smo već vidjeli u splitskim izborima, kada im nije odgovarao kao neutralni kandidat Kerum, pa su radi apstinirali ili dio glasova dali sadašnjem gradonačelniku Opari. Inače, kad vam nezavisni kandidati na lokalnim razinama dolaze u drugi krug s HDZ-om, dobivaju potpuno SDP-ovo biračko tijelo i sve drugo. Tako da ovdje, ovo što smo rekli, ove utakmice uopće nisu sigurne. Ovdje kao da je neko sve špilove karata poremetio, promiješao i mi se sad kod mađioničara igramo vađenja jedne po jedne da složimo ponovno nazad špil. Tako kaže istraživanje 1400 ispitanika. Pogledat ćemo još jedan potencijalni sraz, Zoran Milanović i Miroslav Škoro. To je zadnja kombinacija. Miroslav Škoro bi u tom slučaju postao predsjednik Hrvatske. 49,4%, 45,4% Zoran Milanović glasova. Gospodine Maldini, Zoran Milanović ni u jednoj kombinaciji ne bi prošao prema istraživanju za sada. Evo, na neki način kolega Relković mi je ukrao misao. Karte se potpuno drukčije miješaju u drugome krugu. Dakle, ako i birači koji u ovom trenutku su jasno iskazali svoje preferencije, one su hipotetske u mnogome. Zašto? Zato što bi bilo kad bi bilo. Dakle, u toj situaciji, iz ove perspektive, sa ovom percepcijom kandidata, oni bi tako birali. Međutim, kad krene drugi krug, onda su prilično ogoljene stvari. I sad, onaj postotak malo prije, na koji sam ja prethodno htio uputiti, govori o tome da
Prvo, onih 49% govori o 49% biračkog tijela SDP-a. U cijeloj masi to biračko tijelo ima nešto manji opseg, pa znači to treba, od tih 49 ne znači da je to polovica od ukupnog znači broja. Drugo, apsurdna naizgled, apsurdna situacija da bi ti glasači SDP-a zapravo doveli Škora na predsjedničku poziciju a mimo svojega znači vlastog kandidata u ovoj drugoj znači kombinaciji. Znači, nije riječ o tome da su oni, jer je Škoro desnije od Kolinde Grabar-Kitarović. Dakle, to je glasovanje protiv, što je dugotrajna tradicija u hrvatskim biračkim običajima. Znači, puno je češće glasovanje bilo glasovanje protiv da drugi kandidat ne dođe, već nego što je to bilo zapravo glasovanje za, zbog nečeg programa i pristajanja uz taj program ili zbog imidža samog kandidata. Dakle, to je indikativno koliko će biti prostora ako bi se ovo dogodilo da se ta glasovanje protiv primjeni i da nekome donese, a nekome oduzme poziciju na koju pretendira. Hvala vam lijepa, gospodine Maldini, što ste bili gost Otvorenog večeras. Idemo polako prema kraju emisije. Gospodine Macan, dakle, evo, vidjeli smo rezultate te potencijalne oglede u drugome krugu. Hoće li biti neizvjesna ta bitka? Apsolutno. Dakle, mi sve znamo kao sada, ne znamo ništa. I zato se radi kampanja. Kad bi mi sad znali na osnovu istraživanja što će biti, onda kampanja ne bi trebala biti. Oni moraju nama u sljedeća tri mjeseca, imamo, evo, imamo slogan, znači imamo dva samo trenutno slogana, ali tako predsjednik s karakterom, i imamo sad ili nikad. Oni u ta tri mjeseca moraju objasniti zašto je sad ili nikad. Što je to presudno? Što će se promijeniti ako bude to nikad? I lako. Znači, to je ono dio koji oni moraju odraditi i uvjeriti birače zašto bi vrijedilo njima dati glas. Ili zašto nam treba predsjednik s karakterom. Mi čekamo od ostalih da to nešto predlože i sama ta priča, ako uspiju dobiti ono, okvir u kojem mogu dospjeći do birača, da birači kažu pa ovaj ne govori loše ili ona ne govori loše, vrijedi joj dati glas, to onda mijenja priču. Zato se to zove kampanja. Kampanja nije čekanje sučeljavanja i čekanje da se nešto dogodi. Kampanja je puno rada. Idemo pogledati što kažu naši gledatelji, kako oni gledaju ovu predsjedničku kampanju i što očekuju da će se događati u njoj. Vedran Rožić: žalosno je što se toliko novca baca na izbor za predsjednika Republike Hrvatske koji ima smanjene ovlasti. Logičnije bi bilo da se za tu protokolarnu dužnost izjasne u Saboru. Malo ne vidim skroz slova s desne strane. Stjepan Dasović: očekujem iznimnu prljavu kampanju s mnogo podmetanja i izokretanja činjenica. Način izbora predsjednika i njegove ovlasti također će biti jedna od tema, jer koja je svrha predsjednika s velikim povjerenjem naroda, a malim ovlastima? Fikus predsjednik izabran u Saboru još je gora varijanta, jer će tada premijer imati faraonske ovlasti. Zanimljivo je kako se ne primjećuje paradoks da se zbog straha od snažnog predsjednika pokušava stvoriti još snažnija pozicija premijera. Ljubica Jurković: presudit će oni koji ne izlaze na birališta, a nakon izbora su uvijek najveći generali. A sad, čija će vojska biti najažurnija u mobilizaciji, to ćemo vidjeti, a kampanja će ići sa gro razno raznih obećanja u ništa, to jest za koje kakve projekte koje nemaju veze s ustavnim ovlastima predsjednika Republike Hrvatske. Sanja Dundović: vrlo je bitno dobiti glasove neodlučnih birača. Nadam se promjeni i prekidu dominacije HDZ-a i SDP-a, možda priliku napokon dobije neki nezavisan kandidat. Mladen Ruta: s obzirom na datume koji se spominju za prvi i za drugi krug, presudit će odlazak glasača na skijanje. Nikša Kurtić: sve njih treba staviti u Big Brother kuću, pa neka ljudi gledaju i glasuju, neće biti velikog troška, a promijenit će stanje države isto onoliko koliko i prijašnje pobjednice. Eto tako, malo su nam i duhoviti gledatelji. Dakle, vidjet ćemo naravno što će se zbivati u kampanji. Gospodine Relkoviću, vi očekujete da će biti napeto? Ovo je nakon onih prvih izbora nakon smrti predsjednika Tuđmana, kad su zaista postali neizvjesni snažnim rastom Stjepana Mesića, prvi takvi u kojima mi gledamo utakmicu s tri igrača i ne znamo ko će pobijediti, dakle, naši birači pokazuju da imaju različite preferencije i ne bi predsjednika ili faraona ili nekog drugog, ne možete imati, morate imati nekoga na vlasti, kako god ga zvali. Gospođo, vaše završne riječi, gospođo Borčić. Pa evo, po komentarima bih rekla da vidimo da glas naroda, da zapravo nekako nema baš prevelika očekivanja. Nadam se da će kampanja biti takva, da će potaknuti glasače koji su odustali, koji ne žele ili ne misle da mogu nešto promijeniti svojim glasom. Vidjet ćemo koje će teme izabrati. Ako se cijelo vrijeme budu vrtili u istom krugu, onda stvarno, nažalost, neće ispuniti neka naša očekivanja. Gospođa Leinert.
Ja mislim da ovo prvenstveno signal o tome koliko ljudi vjeruju u funkcije i koliko ljudi vjeruju pojedincima koji obnašaju određene funkcije i da se svi u tom smislu trebamo zaustaviti, propitati što to i na koji način možemo uopće povjerenje kod ljudi više aktivirati. Kome danas ljudi mogu vjerovati i koje osobnosti, koje ličnosti od ovih koje smo upravo vidjeli kao potencijalne ili već izrečene kandidate možemo i želimo vidjeti na takvoj funkciji koja ipak ima svoj smisao i ne samo nekakvu metaforičku priču, nego ima i vrlo jaku simboličku poruku za jednu cijelu zemlju. Hvala vam lijepa što ste bili gosti Otvorenog večeras. Hvala i vama, dragi gledatelji, što ste bili s nama. Želim vam ugodnu večeru s programe Hrvatske radio televizije. Pratimo naravno sa zanimanjem predsjedničku utrku.